Evo, možda nešto najluđe što sam napravio u životu je, znači ovo je moje kazalište, tu su moji prijatelji, tu je Kris, tu su moji najbolji prijatelji, Čumbi. Znači ja sam tri puta ovdje dao otkaz i mene je sam Bog zapravo nekako spasio i vratio natrag u ovo moje omiljeno kazalište. Znači, puzao sam, molio sam za oprost, pogazio sam sve svoje principe, a to su da ja svoju riječ ne gazim nikada. Tri puta sam je pogazio i tri puta sam se vratio. Ne treba suditi u histeričnoj situaciji i kada je pun mjesec, čovjek treba biti u postelji, sam sa sobom, ne razgovarati s nikim. Hvala.